Jeste li znali da je zlato zapravo rjeđe od dijamanata? Zvuči nevjerojatno, ali istinito. Zlato je prirodno ograničenija sirovina, a količine koje postoje na zemlji znatno su manje od količine prirodnih dijamanata. No, unatoč toj rijetkosti, dijamanti često postižu višu cijenu. Zbog čega je to tako? Najveći razlog je tržišna kontrola. Tijekom 20. stoljeća kompanija De Beers gotovo je monopolizirala svjetsku ponudu dijamanata. Umjesto da tržište bude slobodno, De Beers je ograničavala dostupnost dijamanata, držeći ih u skladištima i plasirajući ih pažljivo, stvarajući umjetnu oskudicu. Time su cijene ostale visoke, iako dijamanata ima daleko više nego što se misli. De Beers je također stvorio možda najuspješniju marketinšku kampanju ikad, A diamond is forever. Ta fraza nije samo prodala nakit, ona je stvorila društvenu normu. Dijamantni zaručnički prsten postao je simbol ljubavi, statusa i odanosti. Dakle, cijena dijamanta ne temelji se isključivo na njegovoj tržišnoj vrijednosti, nego i na emocionalnoj vrijednosti koje su tvrtke umjetno oblikovale kroz desetljeća. S druge strane, zlatom se trguje na otvorenom i globalnom tržištu, gdje je cijena transparentna i određena prema ponudi i potražnji, bez centralne kontrole. Za razliku od dijamanata, zlato je globalno prihvaćeno kao novac i investicijska imovina koje vrijednost s vremenom raste. Možete ga lako prodati bilo gdje u svijetu, pogotovo identičnoj cijeni onoj na burzi. Ako u svom domu čuvate zlatni nakit, zubno zlato ili neki drugi zlatni predmet koji više ne koristite, sada je odlična prilika da ga unovčite. Posjetite jednu od 60 poslovnica Aurodomus grupe i zatražite besplatnu procjenu zlata, a mi ćemo vam ponuditi najpovoljniju cijenu na tržištu.